Znači, putem svojih pet osjetila. Eh, mi percipiramo elektromagnetski spektar koji u principu obuhvaća samo 0,005% posto onoga što postoji u svemir. Zamislite. Znači, ono što mi mislimo da je realnost, što smatramo realnošću što percipiramo kao realnost je posto kompletnog elektromagnetskog spektra koji postoji u svemiru u kojemu mi živimo. Pogledajte kako smo mi zapravo ograničeni. E, to znači da uglavnom smo podešeni putem svojih pet osjetila na frekvenciju objekata i vanjskog svijeta, ali ti objekti koje mi vidimo primjerice sa svojim očima koje možemo opipati i doživjeti sa e, ostalim e, našim osjetilima e, nisu materijalni, oni su u biti hologramske forme. Samo ih naš um pretvara u materiju. E, možda bi bilo najbolje zamisliti jedno Wi-Fi polje. Znači, mi živimo u jednom ogromnom polju i sad tu ima jako puno tih dimenzija. Kad bi to polje gledali od kojeg dimenja, dimenzija se sastoji, mogli bi ih to ogromno jedno polje u kojem mi živimo, polje energije, hologramsko polje, mogli bi podijeliti na dva dijela. Jedan dio je jedno beskrajno, beskonačno polje, koja je u principu ekspresija božanskog, koja je ekspresija izvodne svjesnosti, ali postoji još jedno polje koje funkcionira na potpuno drugačijoj vibraciji, to je polje Matrixa ili polje simulacije, koje, o tome ću malo kasnije govoriti, je umjetno kreirano polje. E sad, ključ je s kojim poljem ste vi povezani. Drugim riječima, ono polje kojem vi dopustite i na koje ste podešeni, znači kojem dopustite da utječe na vašu percepciju, a to je polje na koje ste podešeni, da utječe na vaše ponašanje, na vaše razmišljanje i tako dalje, u biti odlučuje jeste li probuđeni, jeste li duša u buđenju ili ste duša koja spava. Nažalost, većina ljudi, većina duša spava još uvijek. Znači većina ljudi je podešena na polje simulacije. Samo polje simulacije je svojevrsni valni oblik eh, određenih energetsko-informacijskih konstrukata koje oponašaju u biti beskrajno polje. Znači, simulacija koja je umjetno kreirana od strane ajmo reći, eh, ne baš blagonaklonih i ne baš dobronamjernih entiteta oni su kreirali matricu ili simulacije koja oponaša beskreno izvorno polje, ali to je kopija i to nije original. Cilj te matrice je da uvuče što više duša, da uvuče ljudsku svjesnost u tu realnost i da većina ljudi bude podešena na simulaciju. Onda ti entiteti, ti u biti mogu raditi što god žele. A to je naša realnost. Premda mnogi ljudi to još uvijek ne mogu prihvatiti, njima je to science fiction, njima je to iracionalno, ali poanta je u tome što ne čitaju, poanta je u tome što su podešeni na normalnu uh, kognitivnu poziciju. I takvi ljudi nažalost spavaju i upravo arkoni se hrane sa takvim ljudima, odnosno s njihovom energijom. Kod probuđenih ljudi, uh, arkoniti ne mogu uzeti energiju. I polje beskrajne svjesnosti i polje simulacije. U biti operira na razini frekvencije koju naših pet osjetila ne, mogu, ne može dekodirati, ali e, i mi ne možemo zapravo e, vidjeti taj hologram, ali mi pretvaramo to onda u slike, pogotovo u simulaciji. Svatko od vas, svaki čovjek je svojevrsni izražaj polja s kojim ste vi u rezonanciji i to polje onda utječe na vas i polje onda ovoga uh, formira sve u vašem životu drugim riječima ona formira vaše misli ona formira vaše emocije uh, jer vi kada se ajmo reći podesite na određeno polje u ovom slučaju većina ljudi na simulaciju onda primate točno određene vrste misli primate točno određenu vrstu emocije. To je ono što ja cijelo vrijeme govorim, misli koje mislimo, emocije koje osjećamo nisu naše emocije, već ih primamo od polja na koje smo podešeni. podešeni. Kao što rekoh, većina ljudi živi u simulaciji, a to je realnost koja se temelji na pet osjetila gdje je fokus isključivo na vanjskom svijetu. simulacija, odnosno takva realnost, zarobljava svjesnost i drži je u iluziji fizičkog svijeta i u biti zatvara naše spiritualne kanale i zato većina ljudi koji su podešeni, zato svi ljudi koji su podešeni na tu realnost, na re, realnost simulacije ili matriksa, jednostavno ne mogu komunicirati sa izvornom svjesnosti, odvojeni su od nje, jer im je svjesnost zarobljena. E, to je pogotovo prisutno u našoj zapadnoj kulturi u kojoj živimo i zapadna kultura upravo to stimulira i potiče da ljudi budu zarobljeni u simulaciji. E sad, e, ono što je bitno shvatiti, znači ta energetska, psihoenergetska polja se vam osnova svega, i zato je bitno razumjeti da ste i vi polje da se nalazite u polju da postoje nebrojeno puno polja i da ste podešeni na točno određeno polje i onda razumijete život. Razumijete kako stvar funkcionira. Ljudi koji su podešeni na simulaciju zapravo su podešeni na vrlo slične realnosti prolaze kroz iste faze u životu sve ima drugačije scenarije nema nikakvih bitnijih razloga, razlika i vi ako znate čitati ta polja onda možete točno predvidjeti kamo oni idu što im se može dogoditi jer je sve određeno kako bi rekao balašević pokojni princip je isti sve su ostalo nijanse mi smo podešeni na trodimenzionalnu realnost i tu realnost iskušavamo kroz dio nas ili kako hermetičari kažu vozilo koje nazivamo tijelo naše fizičko tijelo se uklapa u frekvencijski raspon realnosti u kojoj jesmo i samo ono može biti u interakciji sa tom realnosti odnosno u realnosti treće dimenzije naših pet osjetila kao sastavni dio našeg fizičkog tijela, onda dekodiraju informacije iz polja na koje smo podešeni, a to je u najvećoj mjeri polje simulacije, koje nažalost prevladava kod većine ljudi i onda temeljem toga ljudi stvaraju iskustvenu iluziju fizičkog svijeta. Danas svaki ozbiljan kvantni fizičar, fizičar će reći da svijet kako ga mi doživljavamo, u biti ne postoji, to je samo tvorevina našeg uma. Naše fizičko tijelo ima i svoj um koji se naziva niži um. To je um koji prima podatke i procesuira podatke od pet osjetila. I sve te podatke, informacije koje on prima iz polja na koje je podešeno, dekodira i temeljem toga stvaramo slike, stvaramo iskustva. Ali ono što je bitno, još jedanput to moram naglasiti, to su informacije koje dolaze od simulacije. I onda mi iskušavamo svijet za koji mislimo da živimo u njemu, a zapravo se radi o dekodiranoj iluziji. I kad čovjek se pomakne u energetsku kognitivnu poziciju, a to je ono što radimo kroz transvremenu školu, onda vidite to, onda možete to percipirati. Ali ako se nalazite u takozvanoj normalnoj kognitivnoj poziciji, to je nemoguće. I većina ljudi će reći, ma ne, to, to ne postoji, svijet je fizički, materijalan i sl. A samo se radi o percepciji. Znači, fizička realnost u kojoj mi živimo je zapravo holografska realnost. Ovaj svijet koji vidimo i sve što vidimo u njemu u terminima formi, odnosno oblika je u biti hologram koji je dekodiran od različitih, koji dekodira informacije i onda naš um dekodira sve te informacije tog holograma i onda stvaramo percepciju. Te informacije koje dobivamo iz polja u kojemu se nalazimo, onda preuzima naš mozak koji procesuira i stvarajući postojeći svijet koji mi smatramo da je stvaran. Ali morate shvatiti ti da taj svijet koji mi smatramo da je stvaran dolazi od ograničenog izvora petosjetila i kao što sam rekao na samom početku mi percipiramo 0,005% cjelokupnog elektromagnetskog spektra koje postoji i onda mislimo da je to jedna jedina realnost da vidimo sve. Međutim, to baš i nije tako. Naravno, informacije mogu doći i iz božanskog dijela izvornog polja ali da bi se to dogodilo morate biti probuđeni i morate podići svoju frekvenciju. E sad, iz kojeg polja će vam dolaziti informacije, hoće li one dolaziti iz simulacije ili iz metriksa kao kod većine ljudi ili iz izvornog polja, ovisi o tome, još jedan put ponavljam na koje polje ste vi podešeni i samim time povezani. Polje s kojim ste povezani onda ima utjecaj na osjet kompletnog svijeta, ali i samog sebe, odnosno vašeg selfa, vašeg jastva i naravno vaše kompletne realnosti. Ako ste podešeni na izvorno polje svjesnosti, onda je vaš um otvoren i onda vidite istinu. Ali ako ste podešeni na simulaciju, vaš um je zatvoren i u velikoj mjeri ograničen. Takav zatvoren um koji ima većina ljudi ograničava našu percepciju, odnosno ograničava realnost na ono što percepiramo sa svojih pet osjetila. I takav um, odnosno takav čovjek koji vibrira na tim nižim vibracijama, identificiran je isključivo sa svojim nižim umom koji je konstantno u fazi konstantnog programiranja, a programira ga simulacija. Drugim riječima, većina ljudi, kaže to sam ja, ali zapravo to nije njihov izvorni dio to nije njihovo pravo ja već je to program koji je kreiran od strane simulacije takav um a takav um kao što rekoh ima većina ljudi jednostavno samo identificira sam sebe sa osjetom ja i misli da sve ono što iskušava u tom jednom kratkom ljudskom životu da je to on međutim takav um Uh, nije svjestan da postoji izvorno ja jer svaki čovjek ima izvorno ja a to izvorno ja je vječna svjesnost koja također može imati iskustvo ali većina ljudi kao što rekoh je odvojena od te svjesnosti i realnost u kojoj jesmo sa kojom smo podešeni ona nam daje iskustvo u osnovi mi smo svjesnost uh, i naše istinsko pravo biće bili svjesni toga ili ne većina ljudi nije jedan beskrajni izvorni self beskrajno izvorno jastvo koje je u biti je derivacija božanskog međutim većina ljudi je povezana identificirana sa lažnim selfom koji u principu je kreiran od strane metriksa a Matrix je kreacija tih entiteta, razno raznih elita i zapravo većina ljudi sebe doživljava temeljem onoga što ti programi koji su kreirali te elite i ti entiteti kažu da si to ti. I to je jedna velika iluzija, to je jedna velika zabluda koja većinu ljudi, većinu čovečanstva <kuh> baca i zarobljava u percepcijskom zatvoru pet osjetila, iz kojih nije moguće povezati se niti percipirati izvornu svjesnost, izvorno polje, jer beskren polje svjesnosti, izvorna svjesnost, u biti se želi povezati s nama uh, i ona nas želi intuitivno voditi u našem životu, uh, želi da se mi otvorimo izvoru svega. A što je izvor svega? Pa izvor svega je ljubav. Jednom kad je čovjek izoliran u realnosti pet osjetila, a većina ljudi je, i nemojte misliti da mnogi od vas nisu, ali treba raditi da se izađe iz toga, zato ste i ovdje u krajnjoj liniji, onda niste povezani i na vas nema nikakav utjecaj izvorna svjesnost i tada se vaš um može s lakoćom programirati. Znači kad god je netko odvojen od izvorne svjesnosti, onda njegov um može, možete mu raditi što god hoćete, možete ga programirati na nebrojeno puno načina. Znači još jedan put, ovaj fizički svijet zapravo ne postoji. Ono što mi percipiramo kao fizičke objekte nisu ništa drugo nego li dekodirane holografske projekcije energetskog informacijskog polja na koje smo podešeni. Na sva ta polja, kao što rekoh i mi smo polje se može utjecati i naravno izvorno ne ali ako ste podešeni na simulaciju onda na ta polja pa i na vaše energetsko polje može se utjecati na jako puno načina i na taj način možete upravljati sa energetskim poljima što se u krajnjoj liniji i radi znači ljudsko energetsko polje koje je dio simulacije kod većine ljudi Temeljem tih utjecaja se može bez ikakvih problema distorzirati, može se konstantno ometati i to je ono što se događa u realnosti većini ljudi. I protok energije kod ljudi je i tekako ometen i to onda u životu stvara niz problema i možemo slobodno reći stvara kaos i svi ti programi koji ometaju vaš slobodan tok energije vas odvajaju od izvornog dijela i vaše prave prirode i stavljaju vas u jedan submesivni položaj gdje vi ne možete napraviti ništa jer ste odvojeni od svoje stvarne moći. A to ometanje se događa putem razno raznih valova. Što su valovi? To su misli, informacije koje vi primate iz vanjskog svijeta, emocije koje također primate jer ste uključeni u točno određeno polje, ali i drugih valnih formi također i naše tijelo je energetska forma, to jest hologram, i ono se također može ometati i putem misli i putem emocija, ali postoje druge valne forme, recimo 5G mreže, razno razna tehnička zračenja, sve to u biti ometa naše energetsko polje i ometa protok životne energije u njem. Naravno, to onda e, naše energetsko polje drži u neravnoteži teži i to je izvor svih problema i bolesti. Kada je vaše energetsko polje, odnosno bilo koje energetsko polje, u teži, onda smo zdravi, zadovoljni, imamo tijek u životu, stvari se događaju, spiritualno evoluiramo i to je ono što hoćemo postići kroz ovaj rad, znači preuzeti svoje energetsko polje u svoje ruke, za to postoje znanja, kažem, pretpostavka je da ste zato i ovdje da to naučite, ali u većini slučajeva ljudsko energetsko polje je ometeno. I onda naravno se pojavljuje neravno teže, kao što sam rekao, pojavljuje se nevrojno puno bolesti, hrpetina problema, distorzija i to je način gdje zapravo živimo u percepcijskom zatvoru. Znači, mogli bi reći da je naša realnost priča dva polja. Znači jedno je izvorno ili beskreno polje svijesti, a drugo je simulacija dizajnirana da ljude uvede u zamku i da formira ljudima jedno lažno vjerovanje i percepciju uh, stvarnog svijeta koju zapravo uopće nije stvaran ali ti to reci nekom koji je u normalnoj kognitivnoj poziciji on će reći što je priča gluposti međutim sve u percepciji Pokušajte zamisliti jednu beskrenu verziju wi fi koji je prekriven drugim informacijskim poljem, koji je hakiran od strane simulacije. To tako nekako ovoga izgleda, koji zapravo one koji su podešeni na, na to Wi-Fi polje, svi su ograničeni. Naravno, u našoj realnosti postoji polje beskrajne svjesnosti, kao što sam rekao, ali e, ljudi jednostavno nisu e, povezani sa njime. Također, e, mi cijelo vrijeme iskušavamo, ali nismo toga svjesni. I različite dimenzije realnosti koje pet postoje kao različite rasponi frekvencija i onda se one međusobno prožimaju. kao nešto slično kao televizijski radiosignali na različitim valnim dužinama, e, i oni dijeli isti prostor, ali promijenite valnu dužinu, onda, ne znam, gledate jedan program, promijenite program, drugi program i tako dalje. I upravo to se odnosi na razinu, odnosno na razine percipirane realnosti koje većina ljudi vidi, koje osjeća, iskuša sa svojih pet osjetila. Međutim, većina ljudi živi u dimenziji koja je umjetno stvorena i koja stvara ograničenje percepcije i onda ljudi žive ovaj, u iluziji većina ljudi je uključena u takozvani treću dimenziju a to je ovo što mi smatramo materijalnim svijetom e, postoje neke druge dimenzije znači treća dimenzija je svijet simulacije znači kad ste uključeni u treću dimenziju tada simulacija upravlja sa vašim životom. Ali postoji četvrta dimenzija, to je astralna dimenzija i iz te dimenzije se projecira simulacija. Znači ono što mi iskušavamo u trećoj dimenziji je projekcija iz astralne ili četvrte dimenzije. Postoji peta dimenzija i više dimenzija, ali zadržat ćemo se do pete dimenzije. I cilj našeg rada između ostaloga je da se vaša percepcija podesi na petu dimenziju, a ta dimenzija je proširena beskrajna svjesnost koja funkcionira izvan simulacije. Znači, peta dimenzija, na nju ne utječe simulacija. Međutim, kao što sam na nekim od predavanjima rekao, da bi mi uopće mogli ući iz treću u petu dimenziju, moramo proći kroz četvrtu dimenziju, a to je astralna dimenzija, pogotovo kroz područje nižeg astrala gdje nije baš ugodno i gdje se moramo suočiti e, sa svojim samskarama, dakle, sa svojim blokadama, putem kojih ti entiteti djeluju na nas e, sa jako, jako puno izazova. Ali to je isto moguće nadladat ako podignete svoju svjesnost, postoje znanja i sad na vama je hoćete li ih prihvatiti ili ne. Fascinantno je kako ljudi ne prihvaćaju ta znanja, iako su ispred njih, pa čak i oni koji misle da izučavaju takva znanja, ali vrlo često su podešeni na krive informacije, a to se pogotovo od vas odnosi na vas koji mislite da radite na sebi putem YouTube kanala razno raznih, odmah da kažem ima vrhunskih YouTube kanala gdje se može puno naučiti, ali većinski tu ima svega i svačega jednostavno ljudi pokušavaju žele nešto započet misle da znaju i onda šire ili dezinformacije ili nepotpune dezinformacije informacije oprostite i onda u načelu se događa jedan totalni kaos jedna kakofonija ako to tako možemo reći I mnogi ljudi primaju potpuno krive informacije Uh, jer ne znaju ih organizirati na adekvatan način. Znači, uh, o tome i kako treba voditi računa. Daleko od toga treba to sve i gledati i tako dalje, ali nemojte se identificirati sa, sa, time, već provjerite i poanta je da trebate imati neko bazično znanje, da možete procijeniti li se o istinitim informacijama ili se radi o nekakvoj priči, a takvih priča ima jako, jako puno. Zapravo dominantni su. E, sama realnost izvornog polja e, je tu, ali većina ljudi nije s njom povezana. Onog trenutka kad se povežemo sa njome, ono se automatski počinje manifestirati u iskustvo, e, automatski počinje formirati našu percepciju, koja se bazira na vrlo visokom vibraciji svjesnosti koja onda vidi istinu gdje imate adekvatan protok energije i gdje imate ogromnu jednu moć jer ipak svatko od nas je božansko biće, ali dokle god to ne osvijestimo i ne podesimo se na tu frekvenciju jednostavno to nećemo percipirati i nećemo se ponašati na takav način znači sve je u percepciji koja u biti diktira kako i što promatramo a za uzvrat imamo iskustvo Inače, simulacija e, se generira, kao što sam rekao, iz četvrte dimenzije, iz astrala. Mm, to je u biti dimenzija koja ima manju gustoću od materijalne dimenzije i to je dimenzija e, gdje se nalazi svjesnost naših misli, emocija, želja, strasti i tu se one emitira. Znači, kad god osjetite želju, to morate znati da ide iz astralnog, tijela, iz astralne razine. Kad god osjetite bilo kakvu emociju, ista stvar. Kad god vam se pojavi misa, ona zapravo, ta informacija, ide iz četvrte dimenzije, ali to se događa u djeliću sekunda i vaš mozak jednostavno to pretvara u iskustvo treće dimenzije. A vi vidite sliku, ali zapravo ta informacija dolazi potpuno drugačije dimenzije. Znači, ja vam sad predajem prenosim određene informacije. Ali te informacije generira, odnosno frekvencije tih informacija generira moje astralno tijelo. I na astralnom levelu, vaše astralno tijelo dobiva te informacije, ali onda vaš mozak pretvara u iskustvo treće dimenzije, ja to volim reći, spušta ih. Znači, još jedanput, vaš niži um također je sastavni dio vašeg astralnog tijela i on je lociran u četvrtoj dimenziji, odnosno u astralu i on putem i vašeg mozga i živčanog sistema ima interakciju sa vašim fizičkim tijelom putem pet osjetila. I onda mi kažemo, a to je fizička realnost, ja to iskušavam, ali pogledajte kako zapravo stvar funkcionira. Mozak je jako bitan organ u tijelu, naravno, ali on je u osnovi procesor informacija, koje u biti dolaze s te astralne uh, razine, on ih samo pretvara u točno određene informacije. Kao što sam već puno puta govorio, sam astral ima jako puno razina, uh, jako puno frekvencija. E sad, na kojoj ste vi podešeni, ovisi o svjesnosti vaše gume. Da vas malo podsjetim, većina ljudi je podežena, podešena na niži astral, neki ljudi na srednji, neki na viši astral i tu dobivamo potpuno drugačije informacije, potpuno drugačije misli, emocije, potpuno drugačije impulse. Znači, već sam spomenuo niži astral. Znači, na tom nižem astralu, neću se tu zadržavati, jer sam o tome dosta predavao, znači, to je dimenzija tih, ajmo to tako reći, entiteta koji nemaju dušu, i koje se hrane našom životnom energijom, ja volim nazvati arkonska dimenzija, koristeći gnostički naziv arkoni. E, oni su vrlo destruktivni, ali istovremeno su izbunjeni. E, upravo zbog toga oni manipuliraju svijetom koji mi iskušavamo samo zato da bi uzeli energiju. Inače, taj niži astral vam je frekvencijski jako blizu ljudskoj dimenziji, i ti entiteti mogu proći između kako i na koji način oni trebaju kanal kroz koji će proći a to su uglavnom ljudi koji uh, imaju jako puno blokada u sebi uh, ljudi koji, uh, imaju jako, uh, koji imaju ograničen protok u energetskom polju i tako dalje jer svaka blokada je svojevrstan portal kroz koje vam ti entiteti ulaze u treću dimenziju i preuzimaju naravno postoje ljudi za koje volim reći da su prodali dušu vragu, koji su u posjedu drevnih znanja gdje mogu kroz različite rituale, magijske naravno rituale, okultne rituale, otvarati te portale i to se radi i tekako, iznenadili biste se i sve te elite, možda ne svi, iz pripadnici tih elita i tekako sudjeluju u tim ritualima, a opet u backgroundu postoje ljudi koji upravljaju sa time to takozvani crno svečenstvo, ajmo ih to tako nazvati crni magovi crni okultisti koji za u biti, ogromne pare ako tako možemo reći ogroman novac otvaraju te portale i onda ti entiteti ulaze djeluju i tako dalje ali ti portali su sada otvoreni i u kolektivnom nesvjesnom i jednostavno te energije su sve prisutne i većina ljudi je pod utjecajem tih energija. Znači u toj četvrtoj dimenziji astrala to je dom simulacije i ona sa te dimenzije se projecira kao valno polje informacija koje dobiva naš um. Mozak onda to dekodira u 3D fizički svijet iluzije, onda mi mislimo da je to stvarno i da je taj svijet ultimativan, krajni svijet, ali zapravo ono što stvara taj svijet nalazi se u potpuno drugoj jednoj dimenziji. Znači, ta astralna bića su u biti hakirala ljudsku percepciju i na taj način su uspjeli fokusirati ljudsku pažnju i usmjeriti je prema simuliranoj lažnoj realnosti, prema jednoj holografskoj iluziji, koja, kad se podesite na nju, spušta ljudske frekvencije i zapravo stvara jednu diskonekciju sa petom dimenzijom, sa vašim izvornim dijelom, a to je dimenzija proširene svjesnosti. I onda, naravno, kao što i naslov ovog videa govori, žive, većina ljudi živi u percepcijskom e, zatvoru. Temeljni zadatak te simulacije, te ograničene realnosti, te umjetno stvorene kreacije je čovjeka odvojiti od pete dimenzije proširene svjesnosti. To je kao da je većina ljudi zarobljena u svojevrsnom Wi-Fi polju na vrli, vrlo niskim ovoga, vibracijama i većina ljudi živi u tom jednom nisko vibracijskom Wi-Fi, wifi, wifi polju. Ali to oni služe kao hrana uh, tim entitetima. I tada vas simulacija drži. I tada u biti vi mislite da ste u nekakvom stvarnom svijetu, a zapravo se nalazite u percepcijskom uh, zatvoru. U astralnoj dimenziji vi imate astralno tijelo. Znači, astralno tijelo je vaš astralni self, vaš astralno jasno koje ima svoje znanje, koje ima određenu moć, ako je razvijeno. Znači, na astralu mi funkcioniramo isto kao u trećoj dimenziji. Međutim, većina ljudi je podešena na treću dimenziju i zato nije svjesna astralne dimenzije, ali evo i u transferenom školu mi učimo kako i na koji način to osvijestiti i to se može osvijestiti, ali treba raditi na takvom nečemu, a početak tog osvještavanja i razvoja svjesnosti astralnog tijela je uvijek hare. Tako da ste svi vi krenuli iz Hare, sad u kojoj mjeri ste ovladali i sa Harom vi najbolje znate, ali bez toga ne možete ovladati sa svojim astralnim tijelom i ne možete vidjeti, ne možete percepirati istinu i ono što jest. Ta astralni svijet je inače prostite, dio svemira koji u biti okružuje, okružuje i prožima fizički svijet, ali Kažem, većina ljudi ga ne može percipirati e, zato što e, nije na tu frekvenciju, a i sam astralni svijet je satkan od jedne drugačije substance i tu substancu naših ljudskih pet osjetila ne mogu percipirati. Znači, e, astralni svijet, naše astralno tijelo je satkano od takozvane astralne tvari i mogli bi reći da je to gradivo astralnog svijeta znači sve u astralnom svijetu je satkano od astralne tvari i zato naše astralno tijelo živi u astralnom metriksu a on je opet ugrađen u fizički svijet drugim riječima sve što postoji u materijalnom svijetu ima svoju kopiju na astralnoj razini još jedanput vaše astralno tijelo upravlja sa mentalnim formama, dakle sa vašim mislima, sa emocijama, sa vašim željama, sa žudnjom, sa verzijama, sa motivacijama. Znači kad bilo što od toga osjetite ili kad imate bilo koju misao, još jedanput ponavljam, to vam dolazi iz astralnog svijeta. Kod većine ljudi, astralno tijelo nije adekvatno razvijeno i satkano je od astralne stvari, na vrlo niskoj vibraciji. Takvi ljudi su podešeni u niži astral i astralno tijelo takvih ljudi, a većina ljudi ima takvi, takvo astralno tijelo. Mogli bismo reći da je neorganizirano, vrlo nesvjesno, a većina ljudi nema nikakvu svjesnost naravno svog astralnog tijela, a kamoli da je ostvarila kontrolu nad astralnim tijelom. E to se može točno imati priliku naučiti. Neki su već naučili. Međutim, oni koji su uvježbani, uh, koji rade na sebi, koji našalobajze okolo po YouTube-u i crpe razno razne informacije, misliš da su stvarne i onda šeraju bez veze, uh, indoktrinirajući ostale, ali to je sad zona memetike pa nećemo ovaj ulaziti u tako dalje. Znači, uvježbani ljudi, on zna naravno, doći do pravih informacija, ali je podešeno ovoga na njih, to je i obilježje organiziranog uma. Znači, Ljudi koji su u vježbanju imaju dobro izgrađeno i razvijeno astralno tijelo i takvo astralno tijelo ima svoj vlastiti život. A takvo astralno tijelo vam onda daje niz dobrobiti uh, i to astralno tijelo vam daje potpuno drugačije realnosti nego koje iskušavate uh, sa neorganiziranim astralnim tijelom. A te realnosti vidite u svakodnevnom životu. Znači, ako želite promijeniti svoju realnost, morate promijeniti i vibraciju svog astralnog tijela, a cijelo vrijeme govorim kako i na koji način. Da bi to mogli, morate biti svjesni što više astralnog tijela. Kako čovjek biva svjestan astralnog tijela? Mnogo je odmah će reći, aha, astralno putovanje, tako dalje Točno, ali to dolazi tek na kraju. Prvi level i po meni bazični i najvažniji level astralnog tijela je svjesnost vaših misli, svjesnost vaših emocija, vaših impulsa, koje generira astralno tijelo. Svaki puta kada ovladate sa svojim mislima, kada ovladate sa svojim emocijama, svojim impulsima, svojim strastima, vi zapravo organizirate svoje astralno tijelo. I to je bazičan rad na astralnom tijelu. Znači, ovo što vam serviraju ono, kao astralna projekcija i tako dalje. Mi isto imamo seminar astralne projekcije, neki od vas su ga prošli, ali to radimo te kasnije jer ako vi niste organizirali e, svoje misli, svoje emocije, ako ne znate tu upravljati s time sa svoje ovoga impulsa i tako dalje, vama je astralno tijelo kaotično, potpuno neorganizirano, neorganizirano i vi ne možete napraviti apsolutno ništa. Znači još jedan prostost što sam možda do sada, želim to ponoviti. Vaše misli, emocije, strasti, želje, požuda, averzije, motivacije to sve generira astralno tijelo i ovladavajući se njima, osvješćujući njih, a to imate priliku naučiti u Transframing školi, kako i na koji način ih dovesti u red, vi organizirate svoje astralno tijelo. Što ste više svjesni svojih emocija, misli, svojih želja, svojih žudnji, onda to je vaše astralno tijelo jače, razvijenije, i onda puno bolje i kvalitetnije možete raditi na svojoj vlastitoj transformaciji i upravljati sa svojim realnostima. Inače, astralno tijelo se može i kretati, ono se konstantno ovaj, kreće i vi koji ste ovladali sa astralnom projekcijom, to jako dobro znate. Čujemo se gotovo svaki dan stigne neki mail ili više mailova o vašim iskustvima astralnih putovanja. Hvala vam na tome. Znači, vi koji ste ovladali s astralnom projekcijom, možete raditi astralna putovanja, možete prolaziti kroz astralne svjetove, možete raditi na astralnom tijelu, čisteći razne razne blokade, možete kreirati svoju tro trodimenzionalnu realnost putem astralnog tijela, što vi radite, ali niste svjesni toga. Znači, možete u potpunosti preuzeti kontrolu na tim procesima. Ono što isto ti daje astralno tijelo odnosno svijest vašeg astralnog tijela jednom kad ga osvijestite kad počnete raditi s njime kad ga počnete razumjeti nestaje vam strah od smrti drugim riječima znate da ste vječni da u biti ništa ne umire drugim riječima oni koji su osvijestili svoje astralno tijelo spoznali su jednu nevjerojatnu stvar a to je da život poslije fizičke smrti ne prestaje. Zapravo to je tek početak. E sad, da bi razvili tu jednu suptilnu energetsku vibraciju, e, morate raditi, morate dovesti u red svoje energetsko polje, zato je radimo ove energetske vježbe, morate biti u hari, morate razviti sve svoje ostale energetske centre, dovesti ih u ravnotežu i na taj način u biti utječete na svoje astralno tijelo koje onda postaje organiziranije, koje postaje funkcionalnije i počinje funkcionirati na puno višoj razini. Znači, to je poanta vašeg astralnog tijela. Naravno, kod većine ljudi, kao što rekoh, astralno tijelo je neorganizirano, većina ljudi uopće nije svjesna astralnog tijela, a samim time ne možete imati niti kontrolu nad njime, to je naprosto nemoguće oni koji su uvježbani koji rade na sebi koji imaju određena znanja koji su posvećeni tome rezultat toga je dobro izgrađeno i razvijeno astralno tijelo koje u principu kao što već rekoh ima svoj vlastiti život i to je onda sasvim jedna drugačija dimenzija realnosti znači svatko od vas konstantno radi svaki čovjek konstantno radi kroz astralno tijelo ali većina ljudi uh, toga nije svjesna. Ali to se može osvijestiti i treba se osvijestiti jer u protivnom ne možete napraviti ništa i dalje ste onda žrtva uh, tih harkonskih sila koje vas konstantno programiraju da bi se hranile uh, sa vašom energijom. Uh, također, ako niste ovladali sa astralnim tijelom, ako niste naučili upravljati sa svojim astralnim tijelom, onda ne možete konektirati vanjski svijet i svoj um. Drugim riječima što to znači? To znači da vi sa svojim umom ne možete utjecati na vanjski svijet. Drugim što idem još malo dublje reći što to znači? To znači da ne možete, ne znam, kreirati svog uma događaje koji se događaju, ovaj tako dalje. Moji polaznici, pogotovo oni stariji znaju kako to funkcionira podsjećam vas kad smo radili Magic Book, ti zapišeš što zapravo želiš i tako dalje i to se jednostavno ostvari. Ne treba ti nikakva vizualizacija i ne znam što sve ne, to, to, to ćete vi isto novi raditi. I to je fascinantno, ljudi kad to zapisuju, ako se bave malo sa time, naravno radeći sve ove stvari, onda, ne znam, nakon godinu, dvije malo to pročitaju, što su zapisali i tako dalje, onda svi ostanu na uh, neki način u šoku, pa kaže, sve što sam na to zapisao, to mi se manifestiralo ovaj, u životu. Ja, to je moćno na nastavno tijelo i svatko od vas to može ostvariti. Samo je opet tu stvar vašeg fokusa, stvari jeste li u ravnoteži koliko radite na sebi uh, ili šalobajzate okolo prema beskrajnim uh, beskrenim bespočima YouTube-a, unoseći hrpetinu određenih informacija koje će vam stvarati kaos i tako dalje. Da ne bi još jedanput krivo shvatili, samo naprijed, ja isto promatram i slično, a nemojte uzimati sve zdravo za gotovo. Promislite, primijenite ta znanja. Jer tu mogu biti različite i razno razne nijanse koje zapravo determiniraju jeste dobili pravo znanje ili niste. Ljudi koji imaju razvijeno astralno tijelo, imaju nebrojno puno kvaliteta. Primjerice, visok stupanj intelektualne razvijenosti. Znači, vaš, vaša intelektualna razvijenost je direktno povezana sa razvijenosti vašeg astralnog tijela. Takvi ljudi koji imaju razvijeno astralno tijelo mogu upravljati sa svojim mislima, mogu upravljati sa svojim emocijama, mogu upravljati sa svojim željama, žudnjama takvi ljudi su vam jednostavni i oni u biti funkcioniraju putem zdravog razuma a zdrav razum je posljedica razvijenog astralnog tijela to je zdrav razum također još jedanput ponavljam on omogućuje govorimo o razvijenom astralnom tijelu i vrlo visoku intelektualnu razvijenost Većina ljudi u normalnoj kognitivnoj poziciji, intelekt, intelektualnu razvijenost veže sa akademskom naobrazbu, što nema nikakve veze. Sama definicija intelekta govori o umu, organiziranom umu, nigdje ne spominje akademsku naobrazbu i tako dalje. Bez danjeg, naravno, svi ljudi, pa ja sam akademski naobrazovan, obrazovan, kao i mnogi od vas neki ljudi imaju vrhunski intelekt, ali ako imate diplomu ne znači da imate intelekt što možemo vidjeti u realnom životu, ali oni će reći ja sam intelektualac, a on umije je totalno nezdrav uh, i uh, totalno krivo zaključuje i tako dalje, ali znaš ja imam diplomu pa sam intelektualac, nikad nemojte linkat s time i ako vam netko nastupi na taj način šta si završio, ja sam intelektualac i tako dalje, Reci, čuj, dečko, čuj, ću je curu, ne, ne ono. Ali neću oni to razumjeti, ona. Tako da, nemojte se osjećati slučajno inferiorni ako vam tek tako netko nastupi, ali to nema nikakve veze s akademskom naobrazbom. Naobraz, pa. Astralno tijelo također odražava i vaše fizičko tijelo, proširuje se oko njega u različitim pravcima, ne znam, poput nekog oblaka koji je obojen različitim bojama, a te boje mogu biti različite, a kvaliteta, ako govorimo u kontekstu boja, je određena vašim kvalitetama koje imate i slično. Većina ljudi koji, koji nemaju, zapravo svi ljudi koji nemaju razvijeno astralno tijelo funkcioniraju s pozicije arogancije, ignorancije, strasti i možemo slobodno reći da mogu imati agresiju također u sebi kod uh, ljudi čiji su mentalne forme produkt ignorancije, njegovo, njihovo astralno tijelo je teško. Znači njihovo astralno tijelo je satkano od jedne guste, teške i krute astralne tvari kojih ih cijelo vrijeme drže na nižem astralu i mi koji vidimo i astralna tijela i aure, a ima vas također i među vama koji gledate ovo, uh, kod takvih ljudi vidimo jedno gusto, tamnije, astralno tijelo i nažalost većina ljudi kad gledamo ta astralna tijela upravo ima takvo astralno tijelo. E, neki od vas su naučili kako i na koji način to percipirati i gledati, mnogi od vas će tek naučiti, naravno hoćete li ovisi o vama o tome koliko ćete raditi, ali kad se razvije ta nekakva sposobnost, onda možete dobiti jako, jako puno informacija o svijetu i možete u biti vidjeti svijet u kojemu živimo. Uh, svijet koji, nažalost, je u kojoj dominiraju ljudi sa tamnim gustim astralnim uh, tijelima. Kako radite na sebi? Znači, još jedanput, uh, rad na sebi nije mentaliziranje i apsorbiranje hrpetine informacija sa Youtube. -a. Znači, kada radite ovaj, uh, na sebi istinski vaše astralno tijelo se pročišćuje pokazatelj toga su plemenite misli koje se pojavljuju pojavljuje se ravnoteža ne samo u vašim mislima nego i u tome kako se osjećate u vašim emocijama ali i temeljem onoga što vi privlačite u svoj život jedan od jasnih pokazatelja razvijenosti vašeg astralnog tijela je kakav život ima ako imate u životu kaos ako imate probleme ako se stalno borite sa nečim uh, ako stalno uh, ako je vaša realnost ograničena ne znam ne možete ostvariti svoje želje ili ne znate što želite ne možete ostvariti svoje ciljeve ili ne znate koji su vaši ciljevi ako se stalno u nekakvim konfliktima stalno još jedanput ponavljam rješavate probleme to je zapravo refleksija vašeg gastralnog tijela nije nitko kriv za vaše stanje jednostavno je vaše astralno tijelo koje funkcionira na nižem astralu reflektira takvu realnost. I tu najbolje možete vidjeti, odnosno percipirati u kakvom stanju je vaše astralno tijelo. Neki ljudi će misle za sebe da su divni, krasni, bajni, uzvišeni i tako dalje. Pogledajte njihov život, pogledajte što iskušavaju u životu, to je refleksija njihovog astralnog tijela. I mogu oni pričati što god hoće. Ali njihov život, vaš život je pokazatelj razvoja vašeg astralnog tijela kad se ono pročisti odjedanput u vašem životu to svi iskušavaju nestaju problemi postoji tijek jednostavno ostvarujete realnosti koje želite ostvarivati događaju se stvari stalno moraš nešto rješavati ali ne opterećuješ se s time to rješavati bez ikakvih problema nema padova stabilni ste cijelo vrijeme nema, nema velike oscilacije ne, ne postoje nekakve oscilacije u životu i tako dalje vaše dominantno stanje je stanje jednog blagog zadovoljstva i mira i sve ostvarujete što god hoćete imate rješenu egzistenciju jednostavno život vam donosi uvijek da imate ono što vam je potrebno privlačite ljude s kojima se ugodno osjećate i tako dalje s kojima se razvijate Povezani ste s prirodom, što je jako važno. Znači priroda uh, je uvijek jedan ključ, vrlo čest faktor koji ko, ko, ko svako trebamo istaknuti kod ljudi koji imaju razvijeno astralno tijelo. Također, astralno tijelo vam uh, upravlja s nečim što se zove generativnim princip, drugim riječima, sa generiranjem vaših realnosti. Znači, čovjek koji ima razvijeno astralno tijelo, ono što odluči generira i to ima u realnosti nije loše živjeti na jedan takav način i vi ste mirni kao što rekoh imate blago zadovoljstvo, lijepo je živjeti. Znaš, ono, znaš da što god želiš ostvariti, možeš ostvariti, da ne ovisiš ni o kome, nego prije svega o svojoj nutrini. Ljudi koji imaju nerazvijeno nastavno tijelo stalno ovise o nekom također. Većina ljudi kao što sam rekao nažalost nema razvijeno astralno tijelo i zato većina ljudi jednostavno funkcionira u, u u zoni potpune ignorancije, neznanja, nesvjesnosti. I iz tog stanja dolaze mentalne forme, odnosno misli, ideje koje su destruktivne i koje su besmisleni ali nažalost, kod njih, je to, kod njih je to, možemo slobodno reći jedna naviknuta tendencija. Kod njih je to usudio bih se reći nešto normalno. Međutim, morate shvatiti da vaša vibracija misli će poput magneta privlačiti ljude sa istim mislim. Znači ljude sličnih miselnih formacija a ako vaše astralno tijelo nije razvijeno, ono funkcionira na nižoj vibraciji, svi ljudi oko vas će također biti na nižoj vibraciji. Ne možete vi koji ste na nižoj vibraciji astralnog tijela privući ljude, ne znam, imati nekakvu interakciju s njima koji imaju razvijeno astralno tijelo, eventualno u obliku učitelja. To možete, ali govorim o nekakvim relacijama i tako dalje. Također to mi je isto još jedan dobar pokazatelj u kojoj mjeri vam je razvijeno, odnosno nije razvijeno vaše astralno tijelo. Pogledajte s kakvim ljudima ste okruženi i o čemu ti ljudi razmišljaju, jer to je u biti refleksija vašeg astralnog tijela. Govorim o ljudima s kojima ste u nekakvoj dubljoj interakciji. Znači, ako niste svjesni sebe i svojih mentalnih formacija onoga što se događa u vama, Pogledajte ljude s kojima ste u interakciji, ako ti ljudi stalno kukaju, ako ti ljudi stalno kritiziraju nešto, ako stalno nešto etiketiraju, prosuđuju, ako su njihove misli konstantno distorzirane, a vi se s njima nalazite u nekakvoj interakciji, niste svjesni toga, već ono, joj to mi je super friend, znaš, ono, joj imam super odnos, a samo kritika, kritika, etiketiranje i tako dalje, pogledajte malo ljudi, ljudi kako govore to zapravo puno govori o vašem astralnom tijelu. To je astralno tijelo niže vibracije, a većina ljudi upravo tako funkcionira. Interesantno je kad počnete podizati vibraciju vašeg astralnog tijela, neki ljudi će vam otpasti iz vašeg života. Ne možete imati više istu relaciju kao prije što ste imali. I to je nešto nevjerojatno kako se događa. Ne ulazite ni u kakve svađe i tako dalje. Jednostavno dolazi do jednog odvajanja vi ste tu, oni su tamo, pozdravljate se, možete otići na kavu, ali nema dublje relacije. Nema motivacije biti u takvom nekakvom odnosu. To će vam se dogoditi. Nekima, mnogim od vas je već to dogodilo. Jer onda tek možete vidjeti, jer vi ste se promijenili. A ne možeš ti biti u dublje nekakve interakcije, možeš biti u površnju. to je drugo, socijalna interakcija je nešto sasvim drugo ali ljudi koji, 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 koji znači nema, nema dublje relacije čak i vaši najbliži ako ostanu nižoj vibraciji vi ćete imati naravno interakciju sa njima i tako dalje ali morat ćete ih prihvatiti nema drugog Ali čovjek sa razvijenim nastranim tijelom može prihvaćati ljude i stvari oko sebe i zato promjenom vaše vibracije koja opet malo vas podsjećam Uh, se bazira, znači prvi korak promjena vibracije astralnog tijela je promjena i ovladavanje vašim energijama u tijelu, zato smo krenuli s harom, pa onda ne znam srednji dan, tjedan, godnji dan, tjedan, to ćemo neki od vas su već radili neki od vas će tek to raditi, morate ovladati sa tim energijama morate ovladati sa svojim mentalnim procesima morate ovladati, a ne ono imati kaotičan neorganiziran um i tako dalje uh, ako to imate vi ste ugroženi, morate shvatiti. Može, mo, može vam se raditi što god hoćete. I to elite i centri moći jako dobro znaju. Oni žele da je vaš um uh, kao, uh, kaotičan. Jer takav um ovako programirate. Ne možeš ti programirati um čovjeka koji, ima, ne možeš programirati čovjeka koji ima organiziranu, no, kako, nema šanse, ne možeš programirati čovjeka kojima, koji, koji, funkcionira na nivou zdravog razuma, nema teoretske šanse, kako ćeš programirati čovjeka koji je ovladao sa svojim emocijama i koji zna upravljati sa svojim emocijama, nema teoretske šanse, a takvih nema puno, ali ima vas među vas i biti će vas. Među vama i biti će vas. A zato treba raditi, treba učiti. Ali neki ljudi, eto, jednostavno i dalje odlučuju biti u tom kaosu svog mentala koji je za njih i kako stvaran i misle da nešto znaju. To je ignorancija. A iz ignorancije ide arogancija. Arogancija je kad mislite da znate, a to je najgora pozicija. Misliti da znate to sam još govorio, ali evo za kraj ovog predavanja ću reći, znači postavam vam uh, tri stanja uma. Prvo stanje uma je ne znam, uh, je znam da ne znam. I to je jako zdravo stanje uma. Znači kad kažeš sebi ja znam da ne znam, to je početak svakog učenja. Tako je recimo i moj um. Ja uvijek kažem znam da ne znam. I tad možete učiti. Drugo stanje, je znam da znam. To je kad naučite određene stvari, onda znate da znate i onda e, poput, evo spomenuli smo na samom početku predavanja vrhunskih umjetnika, znate raditi sa tim stvarima. Ja? Znači znam da znam, ali ljudi koji znaju da znaju, također imaju stanje uma da znaju da ne znaju. Jer čim ti naučiš određeno znanje, onda vidiš joj puno toga ne znam pa ideš učiti dalje. Međutim, Većina ljudi sa nižim astralnim tijelom, ljudi koji žive u aroganciji, imaju stanje uma, mislim da znam. To je najgore stanje uma. A mislim da znam možemo još interpretirati na još jedan način, a to je ne znam da ne znam. Znači ljudi koji će vam ne znam govoriti, razno razna informacija, zapravo nemaju pojma o tome. Ne znaju što govore, ali oni misle da znaju, jer njihov um nije organiziran, i ne znaju povezivati te informacije. I takvih ljudi je većina u našem društvu. Možemo ih vidjeti u javnom životu svaki dan, na internetu, na televiziji i tako dalje. Nažalost, takvi ljudi vode države, vode ljude, donose političke odluke. To su vam ljudi mislim da znaju. Mislim da znam koji za sebe tvrde za diplomirali su nešto da su vrhunski intelektualci, a zapravo su intelektualne nule i to nema nikakve veze sa intelektualnošću. Takvi ljudi srećete na poslu, takvi ljudi srećete u svakodnevnom životu i oni misle da znaju. Nekad znaju biti vrlo, vrlo uvjedljivi, ali zapravo kad imate određeno znanje, kad ste uravnoteženi, vidite da tu nešto ne funkcionira. Kad imate malo više znanja, onda vidite da im je um totalno neorganiziran i da pričaju, kako mi ovdje u podravini kažemo, bedastoče. beda stoče. su vam gluposti. Za vas koji ne znate. Evo malo da naučite malo naš kajkavski akcent. I to je poanta. Znači, ili ćete razviti svoje astralno tijelo, promijeniti svoju percepcijsku poziciju ili ćete ostati u percepcijskom zatvoru. Ok, ako tako odlučujete. Ja sam drugačije odlučio sam za sebe, a znam da su mnogi od vas odlučili potpuno drugačije.